tri odbora koji su danas sastavili. Ja, možda na osnovu jednog mog iskustva koji smo imali ranije, su možda ključna situacija već 4 godine kada je osnovano unutar Ministarstva poljoprivrede dio uprava i kako se to transformirala, koja je ruralnost opskrbu daje stavu. Nemojmo zaboraviti da ovdje mi imamo problematiku sa završnim instrumentima u stvaranju ovog proizvoda, ali da su strahovito veliki problemi u okruženju. Bilo je nezamislivo u evropskim zemljama, ću sada vršiti, da se razmišlja o poljoprivrednom proizvođaču koji ima dodatnu uslugu turizma, a da on nije svetio svoju fiskalnu poziciju. On ne može bez žive u Italiji uopće funkcionirati bez PDV-a. Nadalje, možda je još nešto poučno. Sloveniju gledamo danas kako je odlična dalje do sada. Nemojmo zaboraviti da je u Sloveniji 67. u okviru zakona o poljoprivredi su dati uvjeti za razvoj kmečkog turizma. Nemojmo zaboraviti da u Sloveniji vrijedi zakon o nasljeđivanju koji nije dozvolio kmetije seljačka gospodarstva stvarana 100-tinjak godina da se uništi ekonomska i sociokulturna jedinica. Mi smo ostali na redu. Kad smo pokušali razvijati turizam na seljačkim gospodarstvima, svi oni koji su bili kandidati su nemoguće uvjete imati. To je bilo sirotinski, to je nemoguće organizirati. I danas imamo, možda su, da nema možda uvijek do kraja, su vinogradari, firme, vezane uz vino i promociju, stvarali velika gospodarstva, odnosno u odnosu na ovaj cipiš, znatno velike koja omogućavaju onda i proširenje ruralnih